Bok ljudi, dobrodošli na moj kanal. Danas imamo važne obavijesti za Minecraft Party. Danas ću vam pokazati kako napraviti server da sutra u 2 sata popodne zajedno možemo igrati Minecraft Party i pokazat ću vam IP servera. Evo, prvo igrat ćemo na ovom serveru. Možda se sad neće učitati. Čini se da neće. Locating server. Dobro, sad neće se učitati. Evo, uđete, kako napraviti server? Uđete tu na new i tu gdje piše advanced, stisnete ovu strelicu i name, možete nazvati, evo, Hunger Games, bilo kako možete nazvati, ja ovako bez veze. I IP će biti sg.lbsg.net i stisnete done i ode add server. This server has already been added. Ok, evo ovako, izbrisat ćemo ovaj, to je moj. Stisnete isto koji malo prije, evo sg.lbsg.net. Evo, bilo kako nisam rekao nazvati. Stisnete add server, odete nazad i evo, igrat ćemo survival games, znači sad sam vam pokazao kako napraviti server. Sutra u 2 ćemo se naći na ovom serveru i dođite, to ću snimat, to je specijal za 150 subscribera i hvala vam puno, zahvalit ću se, bit ću zahvalan puno ako dođete i to je to za ovu obavijest, hvala i doviđenja. Znači i sutra u 2 Minecraft Party, zovite i svoje prijatelje, doviđenja, bok i vidimo se do sljedećeg klipa.